znao svoje pristato pristupamo svečanoj dodjeli zahvalnica za sudjelovanje u vizu živjeti u kruhu. Četvrto mjesto osvojila osnovna škola i Vujević Živjeti. Treće mjesto gdje je tri škole, osnovna škola Vrpolje i Zrpolja. Treće mjesto, osnovna škola Vinici i Šibenika. I košnjac je bolje Šibenik ili Đovi? Šibenik! Šibenik, vidam to na zvezda. Treće mjesto osnovna škola Vinica i Zinica. Drugo mjesto, Katolička osnovna škola Čimenić. I sada ću moliti vašu pomoć. Prvo mjesto, osnovna škola Zdravica! Ne, moram pomoći. Osnovna škola